Žice i plastičnom lopticom sa 40 rupa. Pickleball je posebno popularan u Americi, gdje ga igra 36 milijuna igrača. Polako dolazi u... Tata, prestani pričati. Ko će drugi nego obitelja? Polako dolazi u Europu, igra se kod Rafa Nadala u Akademiji, igra se u 35 država u Europi. Ovo je prvi centar u Zagrebu sa 4 outdoor terena. Evo malo da kažemo isto o klubu našem koji smo mislili ja osnovali. Znači, prije 3 mjeseca smo potpisali ugovor za teren, od tad smo stavili novi asfalt, novu akrilnu podlogu koja je profesionalna podloga za pickleball, novu ogradu, grafite, rasvjetu, mali kafić za druženje. I proces je bio dugotrajan i težak. Naučili smo puno stvari, jedna možda meni najzabavnija je o pticama zapravo. Shvatili smo da ptice jako vole srat. Da... Što se tiče kraja, evo iz igre gore 11, za 2 bode razlike i već pobjedi tim koji prvi osvoji 2 eva. E sad, kako bi to sve nekako ušlo u praksu, ovdje imamo sve lijepo na crtama, sad sve nas koji ne možemo pratiti. Postaje 0, 2, 1. Tume, prekočevanje, prekričevanje, prekričevanje. Hvala vlak! Daj, čim to, hoćete mi pomoći?